Evo, možemo to lagano krenuti. E, da znaš kakav je dogovor? Čekamo da dođe potpredsjednik, da ćemo početi. Imamo. Možda najbolje da popijemo kavu. Da, on je još, on je negdje 15 minuta iza mene. Evo je proces. Da, i onda kad on dođe, dogovor je s premijerom da počnemo, pa će se on pridružiti. Divina, mila kuda si nam ravna, mila kuda si planina. Čast mi je pozdraviti vas na otvorenju našeg četvrtog i najvećeg veteranskog centra ovdje u Daruvaru. Ovo je za nas značajan dan, jer uspješno privodimo kraju EU projekt uspostava veteranskih centara u Republici Hrvatskoj. Projekt vrijedan 45 milijuna eura, kojim su izgrađena i opremljena 4 veteranska centra u Šibeniku, Sinju, Petrinji i ovaj u Daruvaru. Prije 6 godina, kada smo razvijali ideju o uspostavi veteranskih centara, glavni cilj nam je bio da na konkretan način iskažemo zahvalnost i poštovanje braniteljsko-stradalničkoj populaciji uspostavom jedinstvenog mjesta na kojem će dobiti sveobuhvatnu potporu i skrb kako bi se unaprijedila kvaliteta njihovog života. Kako bi projekt bio što uspješniji i kako bi veteranski centri pružili najkvalitetnije usluge, primarno smo prvotno razvili Dom hrvatskih veterana u Lipiku, kroz koji je do sada prošlo više od 3.500 korisnika. I na temelju tih iskustava uspostavili smo smjer najefikasnijeg razvoja veteranskih centara i zato danas imamo 4 izvrsna centra koji pružaju skrb temeljenu na individualnim potrebama svakog korisnika. Uvjete za osnivanje ustanova za dugotrajni smještaj onih hrvatskih branitelja koji su u potrebi. Podržali smo kao Vlada ovaj projekt koji je Tomo zajedno sa cijelim timom u Ministarstvu hrvatskih branitelja predložio. Iznašli smo financijska sredstva i ne samo to, nego smo za sljedeće razdoblje predvidjeli da se izgrade još najmanje 4 ovakva veteranska centra u Osijeku, Virovitici, Krapini i Senju. A ministar Erlić ima zadaću da još malo dopuni tu financijsku konstrukciju, pa da nakon što smo imali pilot projekt u Lipiku i ova 4 u Šibeniku, Sinju, Petrinji i ovdje u Daruvaru, zaokružimo na 10 veteranskih centara, čime bismo se na tek jedan mali i simboličan način odužili hrvatskim braniteljima za hrvatsku slobodu, za hrvatsku samostalnost i za žrtvu koju su podnijeli u Domovinskom ratu. To je bit onoga što sam želio danas kazati. Sjećam se kad smo prije 3 godine i 5 mjeseci, čini mi se, bili ovdje i bili smo na jednom košarkaškom igralištu i djelovalo je da nam je daleko realizacija ovoga projekta, ali smo velikim angažmanom i zahvala i projektantima i izvođačima i svima koji ste pridonijeli da dođemo u fazu, jer ipak najveći veteranski centar koji će biti u mogućnosti primiti skoro 3000 hrvatskih branitelja u rotacijama tijekom godine sa velikim brojem soba, sa posebno prilagođenim sobama hrvatskim ratnim vojnim invalidima. I on pokazuje kako možemo na ovaj način inače obogatiti ponudu ovdje u Daruvaru, koji inače poznat po toplicama, ovim da još činimo referentnim za rehabilitaciju u hrvatskim braniteljima. Hvala još jednom veteranskom centru.
iskreno čestitam i želim iskazati zahvalnost svima onima koji su sudjelovali u realizaciji ovog velikog projekta, ovog veteranskog centra u Daruvaru, posebno naravno ministru Medvedu i njegovim suradnicima, ali i svima koji su dali svoj doprinos da se realizira ovaj projekt. Čuli smo, to je najveća investicija u gradu Daruvaru u proteklih 40 godina. Meni koji dolazim iz ovog kraja, to je posebno drago, jer sjećam se prije nešto više od 3 godine, bili smo ovdje u istom sastavu i predsjednik vlade i potpredsjednik vlade, i baš smo došli kada su trebali započeti radovi. Bilo je to jedno košarkaško igralište, livada, šuma, i gotovo je teško vjerovati da ovaj dio grada Daruvara danas tako izgleda, i siguran sam da će se ostvariti ono što je gradonačelnik kazao. Ovdje će sasvim sigurno biti jako puno onih koji će dolaziti, koji će provoditi svoje vrijeme, osigurat će se tu i nova radna mjesta i gospodarski rast, bit će sasvim sigurno povezan i s radom ovog veteranskog centra. Živimo u vrlo zahtjevnim, složenim, kompleksnim vremenima i naravno vidimo da se svijet pred našim očima mijenja. Gledamo rusku agresiju na Ukrajinu, gledamo rat na Bliskom istoku. I bez obzira što je prošlo toliko puno godina i toliko puno vremena, tek sada postajemo još više svjesni onoga kroz što smo prošli i još više smo dužni iskazivati zahvalnost svim hrvatskim braniteljima, posebno onima koji su izgubili svoj život braneći domovinu, braneći hrvatsku slobodu. Razmislimo i zastanimo na trenutak i mogli smo se naći i na gubitničkoj strani u tom ratu, u toj agresiji. Nismo na početku bili jači od našeg neprijatelja. Međutim, upravo zahvaljujući ljudima koji su imali hrabrosti, koji su imali srca, koji su imali domoljublja, Hrvatska je pobjedila, danas smo samostalna, suverena, demokratska država, i zaista to nije fraza, to nije floskula, tim ljudima treba se uvijek od srca zahvaliti i prenijeti tu zahvalnost na mlade generacije. Zaista dužno vraćati taj dug svima onima koji su ugradili dio sebe u hrvatsku slobodu, i na taj način gledam i na izgradnju ova 4 veteranska centra i na ovaj koji danas otvaramo. Moramo tim ljudima kao država, kao vlast iskazati poštovanje, iskazati zahvalnost i osigurati im da zaista u 20-ak dana kroz godinu provedu ovdje neko vrijeme i sa svojim suprugama, bračnim drugovima, kako bi im ipak život bio lakši, da podijele svoje razmišljenja sa svojim suborcima, da podijele iste brige i probleme koje ih danas muče, i sasvim sigurno da ovaj smisao, da ovaj sustav i ovaj veteranski centar itekako ima smisla. Isto još jednom hvala svima koji su sudjelovali u ovom projektu, hvala naravno i predsjedniku vlade i vladi koja je osigurala financiranje, hvala županiji, gradu i onima koji su sudjelovali u izgradnji, i evo u ime Hrvatskog sabora neka ovaj Hrvatski veteranski centar radi i neka ljudi koji dolaze ovdje budu što zadovoljniji njime i neka njihov život bude zbog toga ispunjeniji. Hvala. Dok zahvaljujemo svima koji su pomogli njegovu izgradnju, podsjećamo se na riječi psalmiste: ako Gospodin kuće ne gradi, uzalud se muče graditelji. Ako Gospodin grada ne čuva, uzalud stražar bdi. Želimo zazvati Božji blagoslov na ovo zdanje, na sve njegove korisnike i djelatnike, kako bi ono što poduzimaju bilo praćeno njegovom pomoću. Hvala vam puno. Hvala vam.
Hvala vam. I vama također. Posjetujemo, ali isto tako na naše zaposlenice koje će ovdje raditi. Jer ovo sve hrvatski namještaj. 100% sa svim baš standardima i sigurnostima i bez ikakvih ograničenja, bez zapreka za kretanje. Hvala.